Pozdrav svima! Evo nas na satu matematike. Nadam se da ste spremni. Danas ćemo naučiti kako se brojevi 1 i 0 ponašaju u množenju i dijeljenju. Za rad će vam trebati vaša matematička bilježnica i pribor za pisanje. Krenimo! Za početak pogledajmo sličicu. Prikazuje djevojčicu Tenu. Ispred nje je stol, dvije šalice, a u svakoj šalici jedna žličica. Tena razmišlja. Imam dvije šalice. U svakoj je šalici jedna žličica. Koliko je ukupno žličica? Tenino razmišljanje je matematička priča. Ona nam neće predstavljati problem. Odredimo što je u Teninom razmišljanju poznato. Poznato je da ima dvije šalice i poznato je da je u svakoj šalici jedna žličica. Što je nepoznato? Nepoznato je koliko je ukupno žličica. Kako ćemo izračunati nepoznato? Koju računsku operaciju ćemo koristiti? Za početak koristimo zbrajanje. Računajmo. 1 plus 1 je 2. Prikažimo to i na brojevnoj crti. Naučili smo da uzastopno zbrajanje istih pribrojnika možemo zapisati množenjem. Zapišimo. 2 puta 1 jednako je 2. Pročitajmo još jednom pitanje kako bismo znali zapisati odgovor. Koliko je ukupno žličica? Odgovor glasi, ukupno su dvije žličice. Tena nam je pomogla množiti brojem 1. Promotrimo još nekoliko primjera. Na stolu su tanjurići. U svakom tanjuriću je jedna jabuka. Izračunajmo zbrajanjem. 1 plus 1 plus 1 plus 1 jednako je 4. Zapišimo to množenjem. 4 puta 1 jednako je 4. Promotrimo dalje. Imamo prikazanih 5 pravokutnika. Koliko ih je ukupno? 1 plus 1 je 2, plus 1 je 3, plus 1 je 4, plus 1 jednako je 5. 5 puta smo zapisali broj 1. Pišemo 5 puta 1 jednako je 5. Ili u sljedećem primjeru. Zbrojimo sve ove pravokutnike. 1 plus 1 je 2, plus 1 je 3, plus 1 je 4, plus 1 je 5, plus 1 je 6, plus 1 je 7, plus 1 je 8. Zapis množenjem glasi 8 puta 1 jednako je 8. Zapamtimo, broj pomnožen brojem 1 ne mijenja se. On ostaje isti. Tenina mama nabrala je u vrtu cvijeće. Ona razmišlja. Podijelit ću cvjetove u vazu. Ima tri cvijeta. Pogledajmo kako će to napraviti i zapišimo matematičkim računima. Prvi cvijet je stavila u vazu. Imala ih je 3. 3 manje 1 jednako je 2. 2 su je ostala. Još je jedan cvijet stavila u vazu. 2 manje 1 jednako je 1. I posljednji cvijet stavila je u vazu. 1 manje 1 jednako je 0. U ovome zadatku oduzimanjem smo dobili 3 računa. Broj 3 smo podijelili brojem 1. 3 podijeljeno sa 1 jednako je 3. Jer je 3 puta 1 jednako 3. Promotrimo još nekoliko primjera. 4 jabuke trebamo staviti u jednu košaru. Matematički zapisujemo. 4 minus 1 jednako je 3. 3 jabuke koje su ostale stavljamo u košaru, uzimamo jednu. 3 minus 1 jednako je 2. Od dvije jabuke koje su ostale, jednu stavljamo u košaru, zapisujemo. 2 minus 1 jednako je 1
I posljednju jabuku stavljamo u košaru i zapisujemo. 1 minus 1 jednako je 0. 4 jabuke kada podijelimo na jednu košaru dobili smo oduzimanjem 4 računa. Matematički zapisujemo. 4 podijeljeno na 1 jednako je 4. Jer je 4 puta 1 jednako 4. Zapamtimo, ako broj dijelimo brojem 1, količnik je taj isti broj. Riješimo sada zadatke i primijenimo što smo naučili. Ponovimo. Naučili smo, ako broj množimo brojem 1, rezultat je taj isti broj. Ako broj dijelimo brojem 1, količnik će biti isti broj. Ako je 7 puta 1 jednako 7. 1 puta 6 možemo računati kao i 6 puta 1. Faktori zamijene mjesta, umnožak ostaje isti. 1 puta 6 jednako je 6. 5 podijeljeno sa 1 jednako je 5. 4 puta 1 jednako je 4. Probajte sada i vi. 9 podijeljeno sa 1 jednako je 9. 1 puta 10 jednako je 10. 8 puta 1 jednako je 8. 1 podijeljeno sa 1 jednako je 1. Bravo, ovo ste odlično naučili. Pogledajmo ovaj zadatak. Na ploči je 5 papirića. Koliko je poruka na njima? Djeco, svi dobro vidimo, ni na jednom od ovih papirića nije napisana nikakva poruka. Prikažimo to zbrajanjem. Napominjem, brojimo poruke, a ne papiriće. 0 poruka plus 0 poruka plus 0 poruka plus 0 poruka plus 0 poruka. 0 smo zapisali 5 puta. Računamo, 5 puta 0 jednako je 0. Promotrimo dalje. Možemo li vodom iz boce napuniti 5 čaša ako znamo da u boci nema vode? Jedna boca bez vode i 5 čaša. Vode nema, pa to što nema vode zapisat ćemo nulom. 0 podijeljeno sa 5 jednako je 0. Zapamti, kad se broj množi s nulom, umnožak je 0. A ako nulu dijelimo brojem različitim od nula, količnik je 0. Razmisli, možeš li izračunati 5 podijeljeno sa 0? Razmišljajmo kao da imamo 5 bombona i trebamo ih podijeliti na 0 djece. Je li to moguće? Nije. Zapamti, broj se ne dijeli nulom. Riješimo još neke zadatke. Pokraj točne tvrdnje trebamo staviti kvačicu, a pokraj netočne križić. 7 podijeljeno sa 7 jednako je 0. Je li to točno? Ne. 7 podijeljeno sa 7 jednako je 1. 3 podijeljeno sa 1 jednako je 3. Ova tvrdnja je točna. 0 podijeljeno sa 5 jednako je 5. Ova tvrdnja, nažalost, nije točna. 10 podijeljeno sa 1 jednako je 1. Ni ova tvrdnja nije točna. 10 podijeljeno sa 1 jednako je 10. 4 podijeljeno sa 4 jednako je 1. Ova je tvrdnja točna. 0 podijeljeno sa 6 jednako je 0. I ova je tvrdnja točna. Ponovimo što smo danas naučili. Danas smo naučili kako se brojevi 1 i 0 ponašaju u množenju i dijeljenju. Zapamtimo, broj pomnožen brojem 1 ne mijenja se. On ostaje isti. Ako broj dijelimo brojem 1, količnik je tada taj isti broj. Kad se broj množi s nulom, umnožak je nula. Ako nulu dijelimo brojem različitim od nula, količnik je nula. I jako važno, za kraj, broj se ne dijeli
nulom. Nadam se da vam množenje i dijeljenje brojevima 1 i 0 ne predstavlja nikakav problem. Bili ste vrijedni i marljivo ste radili. Odmorite se. Šaljem vam veliki pozdrav do sljedećeg puta.